Dobar dan, poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 28. emisiji Hrvatska košarka. Ovoga puta donosimo zaista obilje materijala, puno protagonista u razgovorima i vjerujem da će biti interesantno, krećemo zaista energično. Čelni ljudi našega saveza, Stojko Vranković, Dino Rađa i Josip Vranković bili su u Ženevi, pričali su sa čelnim ljudima FIBA Europe i došli do interesantnih informacija. Hrvatska se ovoga trenutka bori za jednu od pozivnica za kvalifikacije za olimpijske igre. To je jedna od tema razgovora kojega ćemo voditi sa Stojkom Vrankovićem. Bavit ćemo se našim prvenstvom. Čelne ekipe našeg prvenstva izgubile su u ovome kolu. I Cibona, i Cedevita, i Zadar bit će vrlo interesantno u sljedećih nekoliko kola. Bavit ćemo se i prvom ligom, razvojnom ligom, predstaviti košarkaški klub Dubrava. Dubrava se sa Sonikom, sa Agrodalmom, sa Dubrovnikom i Jazinama bori za ulazak u prvu, dakle u HT Premier ligu. Biće riječi o ženskoj košarci, o prvenstvu već na tradicionalan način. I ajmo odmah zakoračiti u nastavak emisije sa prvim razgovorom. Naš gost, predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza, Stojko Vranković. Puno je tema, idemo zagrabiti u cijelu tu priču. Na početku o toj pozivnici koja bi svakako mogla podići razinu interesa za hrvatsku košarkašku reprezentaciju, ako će zaista igrati u kvalifikacijama za olimpijske igre. Pored mene, znači, bio glavni tajnik saveza, predsjednik stručnog savjeta. Sa strane FIBA su bili predsjednik FIBA svijet koji nas došao pozdraviti, glavni tajnik i Zoran Radović koji je u svojstvu nekih pravnih poslova i situacija koje se vežu na odvjetnički tim FIBA. Meni su već napipali. Najinteresantnije ovoga trenutka je činjenica da bi se Hrvatska možda kroz kvalifikacije mogla domoći ponovno olimpijskih igara kao što je bila situacija Torino-Rio. Kakve su vaše procjene? Pa bilo je dosta tema o kojima smo razgovarali. U svakom slučaju, glavna tema je bila, znači, pozivnica, odnosno predolimpijski turnir za odlazak na olimpijske igre u Tokio. Zatim problematika oko ovih Windowsa, znači kvalifikacija koje su iza nas. Narednih kvalifikacija koje će biti za europsko prvenstvo. I bilo još tema koje su njih interesirale, a to je rad u savezu, ženska košarka, 3x3, trenerska udruga, dosta tema je bilo za razgovor. Dobro, otvorit ćemo svaku posebno. Ta prva oko eventualnih kvalifikacija, postoji mogućnost? Postoji mogućnost, međutim, o tome će još biti dosta razgovora, jer 25.5. nam slijede izbori unutar Europa, FIBA Europa. Oni sad trenutno imaju izbore po regijama, odnosno po zonama. Nakon našeg sastanka su otišli u Kinu na naš ždrijeb i ja mislim nakon tih izbora FIBA Europa koji će se održati 25.5. će biti još razgovora o pozivnicama za predolimpijski turnir. Dobro, čini mi se strašno važnim što je Hrvatski košarkaški savez odlučio participirati u FIBA Europa, FIBA Europe. Dakle, odavno tamo nemamo čovjeka, od kada je nažalost umro gospodin Drakšić. Bilo bi sjajno kada bi se uspjeli na neki način plasirati na ta strašno važna područja. Pa mi ćemo prije toga, prije te izborne ovaj, skupštine koja će se održati 25.5. u Minhenu, imati još jedan sastanak koji sad slijedi u 22.3. u Ljubljani, gdje će se sastaviti jedan određen broj europskih saveza i gdje ćemo mi najvjerojatnije doniti neke od svojih zaključaka koji će biti usmjereni prema izborima za predsjednika, odnosno za board FIBA Europa. Čisto da pojasnimo ljudima, bilo bi sjajno iz unutrašnjosti pronalaziti načine, sugerirati eventualno neke poteze u FIBA. Pa mislim, činjenica je da ako želiš nešto pomaknuti, ako želiš nešto s nečim doprinijeti, ako želiš neke promjene, da to jednostavno moraš činiti iznutra, ne izvan. Da, obuhvatili ste i ove nesretne Windowse. Nesretne zaista po načinu djelovanja, iako je možda sam cilj plemenite da se košarka rasprostrani po cijelom svijetu. Kako oni dišu? Pa njihova ideja je bila da košarka ne bude samo ljetni sport. Međutim, nažalost, na našu žalost, njima se pokazalo da su imali jako dobar odaziv, recimo, po Južnoj Americi gdje su utakmice bile gledane, gdje je prodaja i tih karata i sve to što se veže na taj financijski dio bila dobra. Međutim, svjesni su isto toga
je to u Evropi bio uglavnom promašaj. Šta se tiče tih Windowsa i mi stojimo iza toga da mi nismo protiv Windowsa, protiv odigravanja kvalifikacija. Međutim, jednostavno taj termin koji su oni organizirali i koji je u kojem terminu se te utakmice odigravale, bilo poražavajuće za nas. Da, košarka je u najnesretnijoj mogućoj poziciji zapravo u cijelom svijetu. Ne samo da je tu sukob dviju organizacija u Europi, tu je još i NBA, zaista nije lagano djelovati. Pa tu je NBA, tu je Euroliga, tu je FIBA svijet, FIBA Europa, tako da nije, ali jednostavno se moramo boriti s tim. Recite mi, košarkaške aktivnosti koje ste još predstavili u ime Saveza, kakva je tu bila komunikacija s ljudima iz FIBA? Pa njih je zainteresiralo, s obzirom da ni oni nisu baš najsretniji što recimo neće biti jedne Hrvatske koja ima 6 NBA igrača, neće biti jedne Slovenije koja će najvjerojatnije imati najboljeg novaka u NBA ligi, ali činjenice su takve. Znači, mi moramo nastaviti s radom i oni su se interesirali kakvi su programi. S obzirom da imamo i tu zlatnu generaciju iz Novog Sada, srebrene momke U20 iz Njemačke, mi smo najavili da smo dobili poziv za ljetnu ligu, koja će biti u terminu negdje od početka do sredine 7. Zatim Univerzijada koja se igra u Italiji u Napulju. I normalno sve ove naše mlađe dobne kategorije od U16 do U20. Imamo čak pozive sa strane Kine na dva turnira, međutim o tome još razgovaramo da uskladimo termine i reprezentacije i eventualno početka priprema klubova za iduću sezonu. Činjenica ljetne lige čini mi se fenomenalna stvar, zaista dodir sa Amerikancima postavlja na košarke. Nekoć davno išlo se u Ameriku, upijalo ta iskustva, ovo je zaista nešto posebno novo i odavno već neviđeno. Pa, osim nas, tu pozivnicu još dobili Kinezi, znači dvije reprezentacije, jedna je evropska, jedna sa istoka iz Kina. Mislim da će to biti jedno dobro iskustvo za naše igrače. Pogotovo za igrače koji će nositi teret ovih narednih kvalifikacija koje kreću u 11. mjesecu, koje su vezane za odlazak na Evropsko prvenstvo 2021. Tako da ulazimo u taj program i mislim da je to jedno dobro iskustvo i za njih, a i za nas. Ajmo još obuhvatiti jedan segment. Košarka 3x3 postaje sve popularnija, postaje olimpijski sport. Gdje smo mi u cijeloj toj priči? Pa i to je jedan od razgovora koji se vodio jučer u Ženevi. Njih je interesiralo kako stojimo na tom planu. Hrvatski savez je dao svoj maksimum od prije 2-3 godine kad se krenulo s tim programom. Znači sve stvari koje je trebalo ispratiti Hrvatski košarkaški savez je ispratio i do one što se veže uz financije. Prije nekih par mjeseci smo angažirali profesionalca u savezu koji će voditi isključivo brigu o 3x3. Iduće ljeto predstoji turnir koji će se odigrati na području Republike Hrvatske i očekujemo dobar plasman. Sad koliko ćemo biti tu u prilici da skupljamo te bodove koji vode na olimpijske igre, to je već stvar koju ćemo vidjeti u budućnosti. Burno je bilo u 16. kolu HT Premier Lige. Sve najbolje hrvatske košarkaške ekipe su poražene. Cibona je izgubila kod kuće protiv Gorice, Crvita u Zaboku, a i Zadar je izgubio u Osijeku. Donosimo presjek svega onoga što se dogodilo u 16. kolu našeg prvenstva. Neobično kolo i pravi potop favorita u 15. dionici HT Premier Lige. Gorica je ponovno pobijedila Cibonu, ovoga puta u domu Dražena Petrovića 83-77. Prava momčadska pobjeda ekipe Josipa Sesara, koja vodstvo iz druge četvrtine nije ispuštala. Taj dio gosti su dobili sa 26-9. Majconić je ubacio najviše 13, Kapusta je imao 6 asistencija i 6 skokova uz 8 poena. U Ciboni Bundović 19 koševa.
Zadar je izgubio u Osijeku kod vrijednosnica s čak 88-69. Slovak Ihring 19 poena uz čak 9 asistencija. Prvi strelac prvenstva Gospić dodao je također 19 koševa. Luka Žorić u Zadru 16. Zabok je u završnici preskočio Crvitu i praktički osigurao doigravanje. Luka Tomas 16 poena, Radovčić 15, iako je završnicu preskočio zbog petoga prekršaja. Crvita je većim dijelom vodila, ali nisu uspjeli doći do bodova. Lovro Buljević je odigrao dobro, 16 koševa, većina za promjenu iz reketa. Vrijedna pobjeda Alkara protiv Šibenčana, 91-86, imali su Sinjani prednost veću od 20, pred kraj i malo strahovali od šibenskog naleta. Ali bodovi su tu, kao i nastavak velike bitke, s još 3-4 sastava kako izbjeći pretposljednje mjesto koje mora proći kroz dodatne kvalifikacije. Sinski Amerikanac Brown odigrao je veliku partiju, 28 koševa, u Šibeniku 3, ali nedovoljne 14-ice, Mileković, Bačić i Nakić. Jako značajna pobjeda Adrije Oljškrljeva protiv Hermesa u Zagrebu 99-96. Karlo Uljarević igra sve bolje i pomaže svojoj ekipi udaljiti se sa dna. Uljarević je zabio 26 uz 8 asistencija i 7 skokova. Čestitke i na finalu Škrljevu što se tiče natjecanja Alpe Adria. U jedinoj mirnoj utakmici kola Split je nadvisio Bosko 94-70, reprezentativac Mate Kalažić ubacio je 26. Najkorisniji igrač kola je Karlo Uljarević, indeks valorizacije učinka 35, 26 koševa, 8 asistencija i 7 skokova. Evo sada i svih parova utakmica koje će se igrati ovoga vikenda. Već za nekoliko trenutaka Cibona i Zabok u 17 sati, u 20 u prenosu programu Arena Sport televizije veliki derbi Zadra i Splita. U subotu u 6 kreću Bosko i Alkar, te Gorica i vrijednosnice Osijek, a u 19 počinje utakmica između Šibenika i Hermes Analitike. Nedjelja donosi ogled Adrije, Oljškrljevo i Crvite u 17 sati. Samo kratki još pogled na ljestvicu. Cibona je Zadar na vrhu sa 12-4, Split je na trećem mjestu, Crvita četvrta. Zabok i vrijednosnice Osijek imaju 9-7, Gorica i Hermes Analitika 7-9 na sedmoj i osmoj poziciji. Na samome dnu nekoliko ekipa koje se bore otići sa toga 11. mjesta. Adria, Oljškrljevo, Šibenik, Alkar, svi sa 6-10. Bosko je sasvim sigurno već otišao u niž rang. Trenutačno imaju pobjedu i 15 poraza. Nakon HT Premier lige, u nastavku naše emisije, bavit ćemo se prvom ligom, razvojnom ligom koja će iznjedriti novoga prvoligaša, dakle HT Premier ligaša, kako bi bili precizniji. U ovom trenutku jako je puno konkurenata, prije svega Sonic na prvom mjestu, odmah iza njih Dubrava, pa onda košarkaši Agrodalma, Dubrovnika, Jazina, pet konkurenata u ovih nekoliko posljednjih kola. Mi ćemo u ovoj emisiji opšteno govoriti o košarkaškom klubu Dubrava, kao jednom zaista rasadniku velikih igrača kroz prošlost, a u sljedećih nekoliko tjedana pokušati se baviti i ostalim protagonistima, svakako otići i do Zadra, do košarkaša Sonic Punta Mike. Dakle, Dubrava u sljedećim trenucima u programu Arena Sport televizije. Mi u svih ovih 43 godine dišemo jednako kao i prijašnjih godina u radu sa omladinskim pogonom, sa školama košarke, sa nekim događanjima koji su vezani za naš klub od božićnog turnira do otvorenih prvenstva Hrvatske. I mislim da smo tu, ništa se nije promijenilo u odnosu na dosadašnje godine. Prisutni smo i svake godine pokušamo biti sve bolji. Konkurencija dolazi iz velikih gradova. Mi smo sa trenerom uglavnom govorili o Zadrinima, ali tu je i Dubrovnik koji ima neku ambiciju vratiti se. Pa da, to su isto svi bivši prvoligaši i drago mi je da svi žele ići gore i da imaju određenu ambiciju. Dapače, nama je želja ostvariti taj rezultat i prvenstveno radi naših omladinskih kategorija, da djeca jednostavno vide da je i u tom segmentu klub se vraća zapravo na stare staze. Strašna stvar imati entuzijazam jer nema prevelikog novca ovdje, to je tako jasno. Pa to je od uvijek bilo, međutim svojevremeno je Dubrava imala Benson sponzora i gdje je zahvaljujući Milanu Repcu, gospodinu koji je godinama vodio taj klub i gdje smo mi odigrali značajnu ulogu i u hrvatskom prvenstvu i u bivšem kupu Korača. Tako da je to s vremenom opalo, međutim
polako se stvara opet određena grupa ljudi koji interes među prijateljima košarke, pa ako bi se ostvario taj rezultat, sigurno da će biti interesantno ljudima koji su iz košarke za sponzorirati možda naš klub ili tako da. Vi već drugu godinu zaredom vodite zapravo ekipu u Jedinstvenoj karijerskoj košarkaškoj ligi. Oko malo čega se ljudi mogu složiti, ali čini mi se da se baš slažu oko toga da je to pravi projekt? Apsolutno se slažem i ja i podržavam tu ligu. Prošle godine Srećko Medeljec vodio, ja ove godine, ali kao klub smo prisutni od početka i mislim da i kod igrača i kod javnosti ta liga prihvaćena. Sad što nekim klubovima možda teže padaju ta putovanja, financijski dio, ali snalazimo se na razne načine i ne možemo reći da je to razlog da ne igranja. Sigurno da nam tu i grad pomaže i mi sami nekako kvalitetno pokušavamo odgovoriti velikim klubovima. Evo, ove godine smo neke utakmice izgubili, svi smo bili blizu, tako da nismo, kako bi rekli, kanta za napucavanje, nego smo ravnopravni i sigurno da se svi boje doći u Dubravu i da im pružamo odličan otpor. Da, malo ljudi zna da je ovdje igrao Dario Šarić. Imate jednog klinca koji je sada u Real Madridu, zapravo počeo je ovdje Tišma. Toliko puno igrača, kada zarežete, naći ćete nekoga koji je nekada bio u Dubravi. Je, pa mi smo određen bazen igrača proveli kroz naš klub, tako i Dario Šarić sa suradnjom sa Zagrebom, košarkaškim klubom, završio godinu dana. Ja sam baš te godine bio seniorski trener. Nažalost, te godine smo ispali iz prve lige. Međutim, bilo je zaštićeno godište, imali smo 6 zaštićenih igrača od 12, tako da mi nije krivo, mnogi od njih, od Darija Brzoje, Mateja Buovca i Stipe Čubriža koji danas igra, su bili prvaci Hrvatske tih godina i sigurno da mi je drago da su prošli kroz naš klub i Marić, mali sad koji igra u Ciboni, od Šakića, da ne nabrajam sve. I od bivših Bagarića, Skelina, Planinića koji su završili u NBA-u. Znači, postoji nešto, Rimac koji je počeo kadetske dane, postoji neki trag koji smo ostavili svima njima kroz igračku karijeru. Može li ta stopa, taj trag biti još i veći? Da kako to ovisi o mogućem ulasku u HT Premier Ligu? Kako ste vi vidjeli oglede sa Sonicom? Recimo, Sonic je to pobjedio 2 puta, iako ste 2 puta imali prednost. Pa, kako bi rekao, svi su te utakmice izjednačene i niko na početku utakmice nije favorit. Jednostavno ovisi o danu. Mi smo čak bili puno bliži pobjedi možda u Zadru nego u Zagrebu, ali smatram da smo dobro posloženi, da Darko to dobro vodi i da nijednu utakmicu nas nitko nije nadigrao. Sve smo bili blizu pobjedi i ovo što smo izgubili, zapravo smo dominirali većom. Međutim, sport je takav i zapravo nemamo za čim žaliti. Tu smo gdje smo planirali biti u 4 ekipe. Napravili ste jedan uzvoljivi plakat, vidjet će ga naši gledatelji, točno o čemu se radi, ti klinci, gdje, kako, kada? Pa, uglavnom, svojevremeno smo imali 12 škola košarke, međutim, kako se osnovao košarkaš klub Sesvete, tako i oni su jedan dio kolača uzeli, da pače, drago mi je da postoji još takav klub koji radi s mlađim uzrastima. Mi imamo 7 škola košarke, svake godine imamo mini Dubro ligu koje se natiču između sebe škole košarke. Redovito treniraju, upisi su otvoreni cijelu godinu i nadam se kroz taj mini Dubro ligu, kroz dan košarke, recimo u osnovnoj školi Mato Lovrak koja je naša bazična škola i gdje zapravo smo se osnovali već 43 godine, imamo 17. dan košarke što je prepoznatljivo za baš školarce. Do božićnog turnira ima tih dosta događanja koji su vezani za omladinski pogon sa Facebook stranicom, sa Instagramima i tako, gdje pokušavamo privući mlađe igrače da se počnu baviti košarkom. Izvolile su se tu 4 ekipe, Dubrovnik, Sonic Puntamika, Dubrava i Jagrodam. Jazene su drugi dio malo pale i dole se vodi isto neizvjesna borba za opstanak. Vi ste sa Sonicom igrali 2 jako neizvjesne utakmice, oni su uzeli obje, zato i jesu pobjedu više u odnosu na vas. Koliko su možda jači i jesu li jači od vas? Pa ja bih rekao da oni nisu uopće jači od nas, nego su ja, mislim da su oni malo iskusniji od nas. Dubrava ima momčad 21,5 godina im je prosjek.
imamo 2-3 starija igrača, ovo su drugo sve mladi igrači, a Sonic ipak ima 5-6 igrača, ja rekao, iskusnih koji su igrali malo ozbiljniju košarku nego što su igrali igrači iz Dubrave. Ali to su neizvjesne oba dvije utakmice bile. Mi smo u oba dvije utakmice imali po 15 razlike. I tu razliku smo izgubili na njihov pressing i na kraju nesretno izgubili i prvu i drugu. Dajte nam malo predstavite igrače. Obično treneri ne govore previše o igračima, ali ovo je ipak emisija drugčega profila, pa da saznamo o dvojici, trojici, petorici nešto. Pa gledajte, ja bih počeo tu, na primjer, od ovih iskusnih igrača. Znači, Kristijan Šutalo, prošao omladinski pogon Dubrave, 28 godina, naš stožerni centar. Vratio se u klub, bio igra u Gorici kod Sesara i igrao je u Maksimiru. I tu sad u biti pruža jedne odlične partije. Tu do njega odmah je Ante Smolić, sukošanac koji igra u Zadru, bio reprezentativac. Isto je tu, u biti to je jedini igrač koji je van Zagreba u klubu. I s njim već treća godina je u klubu, mi smo s njim zadovoljni. Mislim da može još puno bolje od ovoga što on pruža. Treći bi ja rekao Šimović, igra u isto omladinski pogon Dubrave, otišao u Ameriku, vratio se, bio u Vernu par godina. Isto 95. godište, jedan od stožernih igrača. I četvrti, možda i najvažniji, Stipe Čubrić, bivši reprezentativac, isto u juniorski, naš playmaker koji nam daje jednu određenu sigurnost. 25 godina, mislim da bi on, trenutno je na fakultetu, mislim da bi on isto mogao puno, puno bolju košarku i ozbiljniju košarku igrati. Međutim, to su sve studenti koji jednostavno više su posvećeni fakultetu, a košarka im je velika ljubav, tako da u narednim godinama ćemo vidjeti da li će se oni isprofilirati ko pravi igrači ili će ostati na ovom nivou. I super mladi kapetan? Zaboravio sam, tako je, ova plejada mladih igrača 97. 98. i 99. godište. Petar Perić, naš kapetan, šuter, dijete kluba. Ove godine je konačno, bi ja rekao, isprofilirao se kao igrač stožerni na bekovskim pozicijama. Dečko koji jako puno trenira, koji je stvarno predan košarci, usto i student. Tako da tu još i Majić, Tvrtko, on je iz Rudeša. Rezo, prošao omladinski pogon CDVite. Karlo Kos, naše dijete. Paško Filić, naše dijete. Da nekog ne zaboravim. Dorijan Jelinek, omladinski pogon CDVite. Isto dečko 95. godište. Znači, svi oni su, bi ja rekao, jako dobri igrači, karakterno jako dobri, pobjednici u prvom planu, bi ja rekao da su pobjednici, ne vole gubiti ni na treningu, a pogotovo ne na utakmici. I sada za taj završni turnir, zapravo četiri najbolje ekipe, to je nešto novo u svijetu košarke, bit će velike borbe, ekipe koje ste spomenuli, što mislite kako bi to moglo biti, budući da će se igrati vrlo intenzivno srijeda, nedjelja? Tu bi moglo biti problema i ostale momčad isto imaju ljude u radnom odnosu i studente, tako da će tu biti svega. Ali mislim da će se voditi stvarno neizvjesna bitka. Svi smo mi tu podjednaki. Tu svako svakog može pobijediti, to sam 100% siguran. Znači, tu izrazitih favorita apsolutno nema. Znači, Sony kao prvi ima još 3 kola do kraja, tako da se ne zna ko će zauzeti koju poziciju, ali mislim da je tu sve moguće. Apsolutno. I mislim da će nijanse odlučivati na kraju o pobjedniku prve lige i o ulasku u Premier ligu. U klubu sam, od kad sam počeo se baviti košarkom, prije 10-11 godina. Tu sam prošao sve selekcije kluba, dogurao sam evo do seniora. U seniore sam ušao sa 16 godina i do dan danas evo sam još tu i sada sam postao i kapetan. Tako da... I to sam samo 21 godina? Sa 21, tako je. Najmlađi u klubu, ja mislim, tako da eto, to je velika čast mi je u ovu veliku povijest kluba upisati i svojim. I čak postoji mogućnost da se Dubrava ponovno vrati u prvu ligu. Nije isključeno, među četiri najbolje ste ekipe, ovoga trenutka drugi. Kako ide na prvenstvo? Tako je, da, evo, to je velika čast nam je i smatram da je to jedan veliki povijesni uspjeh ako bi to uspjeli
dogurati. Radimo jako često, dva puta dnevno. Svi smo što više možemo na treninzima zbog nekakvih obveza van košarke. I tako da smatram da bi mogli ovu sezonu zaključiti kao jednu lijepu priču za nas i za ovaj naš kvart. Vrlo mlada ste ekipa, kakva je podrška, prepoznaju li vas ovdje u Dubravi? Pa da, evo, pokušavaju nas, malo smo se počeli reklamirati po medijskim stranicama i po kvartu isto tako. I želimo napuniti tribine kako su nekoć bile prije nekoliko godina. To nam je zapravo najveća motivacija koju želimo ovdje vratiti. Glavni konkurent Zadrani, Sonic. Bilo je nekih ogleda, imali ste i šanse, oni su bili nešto bolji. Dva puta smo igrali protiv njih, oba puta smo bili blizu. Imali smo veliko vodstvo i to smo prokockali. Izgleda da je problem u nama, radimo na tome. I ako se nađemo u još jednom takvoj situaciji, smatram da ćemo bolje reagirati. Završni turnir bit će dosta nezgodan, igrat će se srijeda, subota, niste baš na to navikli? Malo će biti problem možda taj ritam, ali dozirat ćemo s treninzima. Smatram da trener zna kako to on je bio u tome već dugo godina i smatram da ćemo napraviti dobar rezultat. Trener, pa Boris, pa Slaven Rimac, bilo je ovdje velikih igrača? Tako, velikih igrača, velikih trenera. Evo, Karlo Vragović, Igor Marić, Mislav Brza, svi koji su dan danas igraju i imaju zapažene karijere. Ivan Grga, trenutačni trener Ivan Tomas je tu bio isto tako kada sam ja došao u seniore, koji mi je puno pomogao. I puno trenera, Daniel Jusup i još puno, da sad ne nabrajam. Puno sreće zaista u završnici, pa neka pobjedi ko je bolji. Hvala. Situacija je kao i kod svih drugih zagrebačkih klubova koji su u prvoj ligi, pa i u premijer ligašima. Dakle, što imam dotacija od grada, pokrivene troškove treninga, dvorana, troškove natjecanja i uz pomoć, malu pomoć sponzora kluba, pokušavamo zatvoriti financijsku konstrukciju za ovu sezonu. Plus entuzijazam, naravno. Apsolutno, bez entuzijazma i našeg prijateljstva ne bi bilo ništa ovdje. Ovaj klub je pod jednim drugim imenom 90-ih igrao, čak jedno vrijedno natjecanje, daleko dogurao. Je, to su bila vremena kada su moćni sponzori bili prisutni košarci. Hrvatska košarka je tada bila puno uspješnija, bio veći interes publike, tako da tada su bili veći rezultati. Kako vi procjenjujete? Procjenjujete li kao ostali da nam reprezentacija zapravo generira uspjehe ili? Pa jer reprezentacija i klubovi moraju generirati uspjehe da bi imali adekvatne praćenje od strane publike i interes mladih za treniranje košarke. Što se trenerskog i igračkog kadra tiče, to je manje više volonterski pristup. Apsolutno, volonterski. Imamo dva trenera su na plaći kluba koji su financirani od strane grada Zagreba. Ostalo je volontiranje, veliki entuzijazam jednom riječju. Osim što odgajamo igrače, odgajamo i mlade trenere, tako da tu mladi treneri dobiju mogućnost i priliku da kroz treninge nešto nauče, da se educiraju, da odu i neke druge klubove veće kao što su i neki naši treneri već bili ranije, na primjer u Madridu, u Realu, pa da vide kako se rade u pravim klubovima. Samo je Sonic ispred vas, bi li što promijenilo da uđete u HT Premier Ligu u financijskom smislu? Svakako bi, budžet bi morao narast nekakvih sigurno 50%, možda i više. Plus naša ozbiljnost i angažman bi morala biti još veća. 3-4! I u našoj 28. emisiji Hrvatska košarka donosimo kutak koji je posvećen našim košarkašicama, prvenstvo košarkašica i Jure Čajalec. Završeno je 19. kolo prve ženske košarkaške lige u kojem nije dodostajalo zanimljivosti. Prvu utakmicu su odigrale košarkašice Splita i Šibenika, na kraju su Splićanke slavile rezultatom 69:64 i tri kola prije kraja drže prvu poziciju na ljestvici. Medvešćak je rutinski odradio posao kod kuće protiv Podravca, pobjedivši 94:46. Brod na Savi je izgubio kod kuće od Zagreba, rezultat je bio 55:87 u korist Zagreba. Raguza je u jednoj napetoj utakmici na kraju kod kuće izgubila od Zadra. Zadranke su slavile 57:61. Mursa je za jedan koš pobjedila Plamen Požegu, na kraju je bilo 72:70 za Mursu. I za kraj derbi kola igrao se u Puli, gdje je domaća Pula u borbi za treću poziciju savladala Trešnjevku rezultatom 76:63. Utakmica obilovala preokretima, no na kraju su Puljanke zasluženo došle do pobjede. Pogled na tablicu, Split prvi, Medvešćak drugi, Pula na trećoj poziciji, Trešnjevka četvrta, peti, Zadar, zatim Zagreb, Raguza, Podravac, Gigant, Požega i Brod na Savi. Raspored 20. kola, Trešnjevka dočekuje Raguzu, Plamen Požega igra protiv Medvešćaka, Podravac je Gigant protiv Broda na Savi, Zadar protiv Splita, Zagreb protiv Pule i Šibenik protiv Murse.
I za vas i nas, poštovani gledatelji, jedna je živa, intenzivna emisija, 28. Hrvatska košarka, koja je na kraju krajeva, nadam se, donijela i vama određenu nadu kako će hrvatski košarkaši igrati na kvalifikacijama za olimpijske igre. Put do toga svakako će biti još dugačak, bit će još lobiranja, ali nadamo se da bi zaista mogla ponovno biti takva priča kao ona torinska ili iz Rija, koja je donijela one najljepše detalje vezane uz hrvatsku košarku. Toliko za danas u 28. emisiji. Lijepi pozdrav i pozivam vas svakako da i sljedećega tjedna, sljedećega petka ponovno budete s nama.